Humanitarna udruga Dora protiv siromaštva bori se znanjem. U fond za stipendiranje siromašne djece darovano je 420 tisuća kuna, što znači da će 70 mladih ljudi dobiti stipendiju za ovu školsku ili akademsku godinu. Minimalni iznos stipendije je 500 kuna na mjesec. Dora je osnovana 1991. kada je ponajviše pomagala djeci ratnim stradalnicima. Od predsjednice udruge Jadranke Granić doznajemo da trenutačno pomažu oko 150 djece. Evo što je rekla dobitnica stipendije srednjoškolska Doroteja Višak te zastupnik u Europskom parlamentu Andrej Plenković. To mi jako puno pomaže i jako sam sretna što sam ove godine stipendistica humanitarne organizacije Dora. Mi kad uzmemo dijete, onda brinemo do kraja dok on ne završi školu. Načelo solidarnosti ključno je za društvo u kojem socijalna uključenost biva alfa i omega našega djelovanja.